Gledalci su izabrali Filipa cara za najlicemerniju osobu u beloj kući. Zadrugari su komentarisali ovu situaciju, a onda je došlo do okršaja između Filipa cara i Dalile Dragojević. Ja sam Maji u oči rekla da nema problem sa mnom, jer ovaj čovjek nikada neće biti sa mnom. Vikala je Dalila. Pazite vi ovu boleštinu. Žena koja je ostavila muža zbog mene pokušava da Maju dozove pameti. Skini nam se više, govorio je Filip. Neka sutre puste klip da vidi Maja kad si sinoć dolazio u izolaciju, nastavila je Dalila. Učuti Filipe, jel ti jasno, šaputala je Maja Filipu. Ja nisam imala hrabrosti Dejana da pogledam u oči, sinoć mi se obratio. Prestravila sam se, kao da sam se prvi put srala sa njim posle toliko vremena, a sad ga ovo smeće spominje, objasnila je Dragojevićka. Komentarišite šta vi mislite o ovome i bacite subscribe za još novosti. Pozdrav.